Masovni raketni napad iz pojasa Gaze i upad desetaka islamističkih militanata skupine Hamas. Izveden je najveći napad na Izrael u posljednjih nekoliko godina. U napadu je stradalo više od 100 Izraelaca, a ozlijeđeno je više od 700 ljudi. U Izraelu je više skupina hrvatskih hodočasnika. Nitko nije stradao. Jutro smo malo bili preplašeni, ali sad smo tu trenutno u Betlehemu. Stanje je, kao što vidite, dobro. Svi smo dobro i nemojte ništa brinuti. Tako da nema razloga previše za zabrinutost. Sve u redu. Svi hodočasnici su sada se smirili. Intenzivnije se molimo i svi hodočasnici pozdravljaju svoje obitelji. Hodočasnici su u stalnom kontaktu s hrvatskim veleposlanstvom u Tel Avivu. U Betlehemu ih je primio i župni vikar fra Sandro Tomašević. Nadamo se svi da će ovo što prije biti gotovo, pogotovo ne samo za mi koji ovdje živimo, nego i zbog hodočasnika koji su ovdje u svetoj zemlji. Ali evo, što se sada tiče, Bogu hvala, nema previše mjesta strahu. Vodstvo Hamasa i neki izraelski mediji tvrde da je zarobljeno više desetaka Izraelaca. Dok su se sirene čule diljem južnog i središnjeg Izraela, uključujući Jeruzalem, izraelska vojska uzvratila je udarac. Ezrahe Israel, anahu be milhama, lo be mivca, lo be svavim, be milhama. Pogođene su civilne mete u Gazi, u odmazdi je ubijeno oko 200 Palestinaca. Zračna luka u Tel Avivu kao i granični prijelaz prema Jordanu za sada su otvoreni. Krvava eskalacija samo je nastavak spirale nasilja i smrti koja se na tom području odvija već desetljećima. Posljednji veći sukob bio je desetodnevni rat 2021. Yehudi, oh, me.
Dragi naši prijatelji koji ste redovito na ovom YouTube kanalu Udruženih istraživača Biblije i draga braćo i sestre, sve vas srdačno pozdravljamo na početku ovog posebnog programa koji je zapravo komentar, biblijski komentar tekućih zbivanja sa stanovišta biblijskog proročanstva, kojeg smo naslovili Hoće li Izrael preživjeti posljednja vremena. Za sam početak bih htio da kažem nešto vezano uz pozadinu cijele ove priče o kojoj slušate na medijima, čujete dakle razne informacije i u vezi Izraela i u vezi Palestine. Naime, informacije koje ćemo vam predstaviti su verificirane povijesno i dakle postoji dokumentacija i povijesno i pravno, a što je još važnije, biblijska pozadina je najbitnija i mislim ona je ključna za nas kao istraživače Božje riječi i kao posvećene sljedbenike Krista. Naime, nakon Muhamedove smrti 633. godine naše ere, arapske su vojske nahrupile sa arapskog poluotoka, gurajući se prema zapadu u sjevernoj Africi do Atlantskog oceana i prema istoku do Indije. I u skladu sa time sada postoje 52 arapske države. Osim toga, postoje muslimanske nacije poput Turske i Irana koje imaju veliku manjinu Arapa. Ali vrlo poseban dio zemlje na Bliskom istoku bio je pošteđen arapske dominacije. Zemlja Izrael. Izrael je bio neposlušan narod. Stoga je 70. godine naše ere ili poslije Krista Bog dopustio rimskoj vojsci da privremeno istjera njegov narod iz njihove zemlje tijekom prorečenog dvostrukog razdoblja kazne, koje je trajalo 1845 godina. Izraelska je zemlja trebala ostati relativno rijetko naseljena, opustošena i od ljudi i od životinja. Evo, možete me u Bibliji pratiti, možemo zajedno to pročitati u knjizi proroka Jeremije. Dakle, Jeremija, 16. poglavlje, tu čitamo u recima 13 do 18 to proročanstvo. Znači, Jeremija 16, reci 13 do 18, kaže: zbog toga ću vas istjerati iz ove zemlje, u zemlju koju niste znali ni vi ni vaši oci. I ondje ćete danju i noću služiti drugim bogovima. Ondje vam neću iskazati naklonost. Zato gle, dolaze dani, govori Gospodin, kada se više neće govoriti živ bio Gospodin koji je izveo djecu Izraelovu iz zemlje egipatske, nego živ bio Gospodin koji je izveo djecu Izraelovu iz zemlje sjeverne i iz svih zemalja u koje ih bijaše prognao. I opet ću ih vratiti u njihovu zemlju koju bijah dao njihovim ocima.
Evo poslaću mnogo ribara, govori gospodin, i oni će ih loviti, a zatim ću poslati po mnogo lovaca i oni će ih loviti, i oni će ih izloviti sa svake gore i sa svakoga brda i iz jazbina u stijenama, jer moje su oči na svim njihovim putovima. Oni nisu skriveni od moga lica, niti je njihova opačina skrivena mojim očima. I vidite šta kaže onda 18. redak prije toga. Kaže, najprije ću dvostruko naplatiti njihovu opačinu. Dakle, to je to razdoblje, jel, ovoga koje je počelo u prvom stoljeću, kad su, znači, upali u Božju nemilost i izgubili njegovu naklonost, jel. Kaže, najprije to, jel, ovoga, veli, zato što su oskvrnuli moju zemlju, moju su baštinu ispunili truplima svojih ogavnih gnusoba. I također Jeremija 33. poglavlje 10. redak, znači Jeremija 33. redak 10. kaže, ovako govori gospodin, ponovno će se na ovome mjestu za koje kažete da će biti pusto bez čovjeka i bez živinčeta, to jest u gradovima Judeje i na ulicama Jeruzalema koje su puste bez čovjeka i bez stanovnika i bez živinčeta, čuti. Jel? I to je bilo stanje u kojem je, dakle, to područje bilo tih 1845 godina. I nakon što je to dvostruko razdoblje božanske nemilosti završilo 1878. godine, Židovima je nekim čudom dopušteno da se vrate u svoju zemlju. Na posljedku, glasovanje o podjeli zemlje u UN-u dalo im je priliku da uspostave neovisnu državu 1948. godine. Naravno, Arapi nisu s tim bili zadovoljni. Vojske šest arapskih naroda jurišale su na novorođenu izraelsku državu. Brojčano nadjačan sa 600:1, Bog je dao pobjedu Izraelu. Nakon toga uslijedila su još tri rata. Čuda su se, prijatelji i braćo i sestre, događala. Izrael je dobio svaki rat. Zašto? Pa čini se da Psalam 83, ja sam stavio ovdje kartu koju svi vidite, to je dakle karta u kojoj ćemo sad malo više gledati, jer 83. psalam daje u stari odgovor na to pitanje zašto Izrael do sada nije izgubio i neće izgubiti. Naime, mi smatramo da ovaj, i zapravo većina izučavatelja Biblije, ne samo mi, smatramo da ovaj psalam, znači 83. psalam, opisuje trenutni sukob između Izraela i Arapa, koji će dosegnuti vrhunac u konačnom ratu, u kojem će Izrael izvojevati odlučujuću pobjedu nad Arapima. Mi ne želimo biti dogmatični, međutim, trenutna situacija izgleda po svoj prilici da vodi k prema tome ratu. Psalam 83. je molitva u kojoj je Izrael molio gospodina Boga za izbavljenje od skupine naroda, za koje stihovi 3 do 5, koje ćemo naravno pročitati, pokazuju da su ujedinjeni u konfederaciji ili savezu za jednu svrhu, a to je uništenje nacije Izrael. Molim vas da prije pročitamo te stihove, znači stihovi 3 do 5. Kaže, protiv naroda tvoga lukavu urotu skovaše i savjetovaše se protiv tvojih štićenika, znači onih koje on štiti. Rekoše, dođite, zatrimo ih da ne budu narod, da Izraelova imena više ne bude u sjećanju. Jednodušno
se među sobom savjetovaše, protiv tebe se oni udružiše. I to je, vidite, povijesna činjenica, prijatelji i braćo i sestre, 1950-ih je formirano to što se zove Arapska liga. Ta liga je ujedinila arapske nacije u svrhu uništenja Izraela. 6. stih je veoma zanimljiv. On spominje neke od ovih naroda. Idemo ga najprije pročitati. Znači, čitamo 6. stih. Kaže ovako. Prebivališta Edomska i Išmaelci, Moabci i Hagrici. Biblijski izučavatelji i povjesničari slažu se da se drevni Izrael nikada nije suočio sa takvim savezom naroda. Naime, tu u 6. stihu se spominju, znači, Išmaelci, Edom, zatim Moabci i Hagrici. Dalje u 7. stihu kaže Gebal, Amon, Amalek, Filistejci sa stanovnicima Tira. Znači, još jednom ponavljam, svi se slažu sa time da se drevni Izrael nikada nije suočio sa takvim savezom, s takvom alijansom protiv sebe, s takvim savezom naroda. Stoga ovo proročanstvo mora imati ispunjenje sada, na kraju doba. Kao što možete vidjeti na ovoj karti koju smo stavili, ovi starozavjetni teritoriji su u moderno doba, znači ovo naše suvremeno vrijeme, nacije Jordana, pažljivo slušajte ove, dakle, nacije Jordana, Libanona, Iraka, Saudijske Arabije i Sirije. Očito Filistejci predstavljaju Palestince. Palestinci u stvari čak i tvrde da su potomci Filistejaca. Edom, Moab i Amon, koji se ovdje spominju, oni su okupirali današnju državu Jordan. Znači, to na karti vidite gdje je Jordan. Znači, Edom, Moab i Amon zauzmaju, znači, to je današnja, su nekada okupiralo, odnosno zauzmali područje, geografska lokacija današnje države Jordan. Jel? Onda ovdje se spominje u 7. stihu Gebal. Gebal je Libanon, kaže Filistejci, znači Palestinci sa stanovnicima Tira. Taj Libanon, znači Tir, igraju istaknutu ulogu u psalmu 83. Što je vrlo zanimljivo, Hezbolah ima sjedište u Tiru. Naime, još 1970. godina ondašnji PLO, palestinska ta oslobodilačka organizacija, je imao 6000 palestinskih terorista u južnom Libanonu, koji su pustošili po Galileji, sjevernom Izraelu. Jel? Još 1000 Palestinaca okupilo se u okolici Tira, gdje je Arafat, Yasser Arafat, kojeg mnogi od vas jedno sjećate, pogotovo stariji, je imao svoje sjedište. Jel? Inače je 6. lipnja 1982. godine u operaciji sa nazivom Galilejski mir izraelska vojska napala Libanon i potisnula Palestince ili suvremene Filistejce natrag u Tir. Izrael je bio spreman čak zarobiti Arafata i gornji ešalon vođa PLO-a, ali dogodilo se nešto nevjerojatno. Zbunjen i gorko razočaran Izrael gledao je kako je američka mornarica intervenirala i omogućila Arafatu i njegovim pristašama siguran prolaz do Tunisa. U međuvremenu su
američki marinci bili stacionirani u Bejrutu kako bi održavali mir. Tada je Hezbollah, u to vrijeme nova šiitska teroristička skupina, ubio američke marince. Ovo je zapelo za oko Iranu, teološkom sjedištu šiitskih muslimana. Preko Sirije Iran je financirao i osigurao vojnu moć Hezbollaha. Izraelska vojska povukla se u južni Libanon, gdje je zadržala tampon zonu kako bi spriječila terorističke napade na sjeverni Izrael. Sirija i Iran transformiraju Hezbollah u visoko profesionalnu vojsku sa nekima od najsofisticiranijih ruskih raketa, protutenkovskih projektila i drugog ruskog oružja. Hezbollahovi vojnici, raketni bacači i oružje su bunkerirani u centrima za civilno stanovništvo diljem južnog Libanona. I onda ako Izrael, znači, postane prijetnja Iranu, posao Hezbollaha je da se obračuna sa Izraelom. Kako je Hezbollah povećavao vojnu moć, maltretirao je izraelsku tampon zonu, zahtijevajući da se Izrael povuče iz južnog Libanona. Četiri izraelske majke koje su izgubile sinove u sukobu sa Hezbollahom, pokrenule su kampanju s nazivom Četiri majke u crnom za uklanjanje svih izraelskih trupa iz južnog Libanona. Većina izraelske javnosti se složila. 2000. godine tadašnji laboristički premijer Barak povukao je sve izraelske trupe iz Libanona, naivno misleći da će Hezbollah biti zadovoljan. No Hezbollah nije bio zadovoljan. Hezbollahove rakete nastavile su gađati Izrael. Međunarodna zajednica nije učinila ništa da provede rezoluciju UN-a pod brojem 1559. Ama baš ništa. Ariel Sharon, isto premijer Izraela, napravio je istu grešku u jednostavnom povlačenju iz Gaze. I evo, sada smo svjedoci šta se događa kada Hamas ispaljuje iz Gaze rakete po cijelom južnom Izraelu. I dakle, evo, vidimo da također i Hezbollah također isto tako se pridružuje sada trenutno, jel, ovom sukobu koji se očito širi. Naravno, iza svega toga mi smatramo da stoji Iran. Čak i ako Izrael konačno pobjedi, pretrpit će teške gubitke. Kao što Izrael sada doživio je teški gubitak, u svakom slučaju, prema najnovim informacijama, preko 1100 civila je, znači, ubijeno od strane Hamasa, to je najveća brojka do sada, dakle, poginulih civila koji su poginuli baš, dakle, jer su ubijeni od strane tih terorista. Postavlja se pitanje, dakle, nikada prije Izrael nije doživio tako nešto kao sada. I sad se postavlja pitanje zašto gospodin Bog ne daje Izraelu odlučnu pobjedu kao u prošlosti. Zašto sad sve ova događanja svih ovih, dakle, vidite, desetaka godina, sve do sada, ovo je sada bilo najgore, što se dogodilo? Baš malo smo, braća i sestre, razgovarali u našoj eklesiji o tim događajima, pa sam baš spomenuo braće, jer sam to čuo i od druge braće koji su malo upućeni u cijelu ovu stvar. Naime, možda je ovo Boži način poučavanja Izraela da ne odustaje od zemlje koju im je gospodin dopustio da je dobiju. Uostalom, on je obećao Izraelu veći dio Libanona do Hamata. Neki smatraju da je najmanje što je Izrael mogao učiniti bio, što? Zadržati dio južnog Libanona kao sigurnosnu zonu.
Dakle, očito je da sada, očito dakle, uče na neki način, jel, te lekcije iz prošlosti, dakle, s obzirom na ta popuštanja međunarodnoj zajednici i tako dalje, to ih je sada sve zajedno jako, jako skupo koštalo. Dakle, gospodin Bog dopušta, znači da oni uče te lekcije, da znači ne popuštaju tako lako, da se ne povlače, jel, oboga. Naime, kao što sam to rekao, ponovit ću još jednom, izraelsko-arapski sukob koji je u tijeku će ipak na koncu kulminirati potpunom pobjedom Izraela. Gospodin Bog svemogući će uslišati molitvu iz psalma 83. Izrael će uzeti natrag svaki dijelić zemlje od kojeg je odustao. Osim toga, dobit će dijelove Libanona, Sirije, Jordana i cijele Gaze. Ja ću vam navesti ukupno 4 biblijska proročanstva koja govore o tome. Prvo je Izaija 11, redak 14, ja ću još jednom ponoviti, znači Izaija 11, redak 14, Sefanija 2, reci 3 do 10, Zaharija 10, redak 10, i Obadija 19 i 20 redak. Dakle, to su 4 biblijska proročanstva koja jasno ukazuju na to. I pogledajte, molim vas, opet psalam 83, 8 stih, znači psalam 83, 8 stih. Zanimljivo, kaže i Ašur se udružio s njima, oni pomogoše sinovima Lotovim. Asirija bi se mogla odnositi na Irak. Međutim, 6. stih spominje Hagrice, kao oni su simbol Iraka. Sad ovako, Asirija se inače koristi u mnogim proročanstvima u vezi Izraela u posljednjim vremenima kao simbol Rusije. Naprimjer, Mihej 5, redak 5, i Zaharija 10, redak 10. Grčka riječ za pomoć, tu kaže da će, znači, Ašur, to je Asirija, znači Rusija, se veli udružio s njima, oni pomogoše, ta riječ za pomoć doslovno znači jaka ruka, to bi moglo simbolizirati vojnu pomoć. Kada je Rusija bila supersila, koja se natjecala sa SAD-om za svjetsku prevlast, ona je opskrbljivala arapske nacije vojnom opremom. Zašto? Pa tako bi Arapi mogli poraziti Izrael, američkog saveznika, ostavljajući Rusiju dominantnom silom na Bliskom istoku, bogatom naftom. Početkom 1990-ih Rusija je na rubu bankrota pala kao svjetska sila, ekonomija se promijenila. Rusija ponovno teži ostvarivanju svjetske nadmoći. To vidimo s ovim događajima u Ukrajini i tako dalje. Rusija ne samo da naoružava Iran, već je u ispunjenju ovog psalma 83. ponovno snažna ruka arapskih naroda. Dakle, ovako, još jedna stvar koju želimo spomenuti, ovoga gdje baš vidimo gdje mnogi, nažalost, krivo tumače neke stvari. Naime, mnogi propovjednici i na YouTube-u i drugdje najavljuju invaziju Goga, Ezekiel 38, kao sljedeći proročanski događaj na Bliskom istoku. Ali Sveto pismo ukazuje na to da se prvo mora voditi ovaj ovdje spomenuti odlučujući izraelsko-arapski rat, u kojem će, znači, Izrael povratiti sve jedan dijelić zemlje od koje je odustao. Ponavljam,
dobit će dijelove Libanona, Sirije, Jordana i cijele Gaze. Tada će Izrael uživati u kratkom razdoblju mira i sigurnosti. Na to je, vidite, ukazano, ako otvorimo zajedno Ezekiel 38, otvorimo Ezekiel 38, redak 11. Upravo u tom redku je ukazano na to, na taj period sigurnosti, jel? Nakon, znači, te odlučujuće pobjede u tom arapsko-izraelskom ratu. Znači ovako, Ezekiel 38, redak 11. kaže: i reći ćeš, uzaći ću u zemlju neutvrđenih sela. Pazite ovo, neutvrđena sela. Poći ću k onima koji spokojno prebivaju u sigurnosti. Ste vidjeli? K svima onima koji žive bez zidina. Vidite? I nemaju ni zasune ni vrata. Šta vi mislite? Vidite, kad se ti uvjeti stvore, e onda će biti invazija. Dakle, onda je taj sljedeći proročanski događaj, onda se ispunjava Ezekiel 38, znači invazija ovoga Rusije u savezu sa skupinom naroda, uključujući Iran. Čini se da Iran nikad ne odustaje, ali Iran će konačno naučiti da se ne suprotstavlja Izraelu. Bog će se boriti za Izrael kao u davna vremena, a Kristovo kraljevstvo bit će uspostavljeno u Jeruzalemu i na kroncu će obuhvatiti cijelu zemaljsku kuglu, prema Ezekielu 38-39 i Zaharija 14. poglavlje. Konačne granice Izraela, kako su definirane u postanku 15-18. redak, bit će ostvarene i stečene nakon što Kristovo kraljevstvo bude potpuno uspostavljeno. Za sve one od vas koji žele znati više, mi smo pripremili brošuru sa naslovom "Hoće li Izrael preživjeti posljednja vremena?" Dakle, brošura "Hoće li Izrael preživjeti posljednja vremena?" Dakle, puno više informacija o svemu ovome o čemu smo u ovom komentaru tekućih zbivanja ove večeri govorili. Ja vas pozivam sve da nam se slobodno obratite kako biste dobili primjerak, besplatni primjerak, poštom na vašu kućnu adresu, znači ove brošure "Hoće li Izrael preživjeti posljednja vremena?" Dovoljno samo da nam se javite na broj 098-199-4362 i dakle da nam date svoje ime i prezime i punu kućnu adresu i dakle dobit ćete, dakle, besplatno, bez ikakvih obaveza, primjerak brošure "Hoće li Izrael preživjeti posljednja vremena?" Evo, pozivam vas da se što prije javite, jer nemamo još puno na zalihi tih brošura, jer puno ljudi, znate, nas kontaktira gotovo svakodnevno i traži literaturu, traži, dakle, informacije, se žele bolje upoznati, jel, sa svim ovim zbivanjima, sa aspekta Biblije i sa konačnim ishodom. Evo, moja iskrena želja i molitva je da Gospodin Bog blagoslovi ovo što smo večeras, dakle, zajedno razmatrali i, dakle, želim vam svima mir Božji i biblijski pozdrav, šalom.